Poštovani gledatelji, dobar dan vam i dobrodošli u nove minute emisije Dalmacija moga oka, emisija o životu i tradiciji dalmatinskog čovjeka. Odavno je klapska pisma, kako je mnogi tepaju, to bogatstvo iz kamenih kala preraslo okvire same Dalmacije i priobalja. Preko 500 klapa dijelo u ovom području, a jedna ima punih 34 godine i uvijek za tu klapu kažu kako zvuči moćno. Radi se o klapi Sinj, a mi smo razgovarali sa Mojmirom Čačijom, klapskim bardom. Ujedno smo, dragi naši gledatelji, ispratili jednu priču u jednoj prekrasnoj knjizi. Naime, Hrvate uvijek prati odlazak u tuđinu. Rekli bi, trbuhom za kruhom, kroz generacije se provlači ta zla kob hrvatskog naroda. Upravo o tom načinu života, o iseljeništvu, napisana je i knjiga Život je iša kako je iša. A mi smo ugostili autora Ivana Vuletića. Poštovani naši gledatelji, pogledamo zajedno što su zabilježile naše kamere. Sadi na nebo tekla bi strava studena, pa se polje mraznila cekina. Dan, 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 dan. Zvodu cura manila, da bi grava ljubila, a joj pjesmu najlepšu pjevala. Oj, cekina rade, daj mi malo vode, da se duša napije tvoje vode studene. Oj, cekina rijeko, moje dragi preko, pjesmu moju ne čuje, pusti njega do mene. Pjesmu moju ne čuje, pusti njega do mene. Dan, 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 duša napije tvoje vode studene. Oj, cetina rijeko, moje dragi preko, pjesmu moju ne čuje, pusti njega do mene. Pjesmu moju ne čuje, pusti njega do mene. Dan, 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 dan. Kada su prije 34 godine ti sinjski momci odlučili stati na pozornicu i zapjevati kao dalmatinska klapa, sa sumnjom su ih svi gledali. Pa kako će to zvučati klapa iz Zagore, iz srca cetinskog kraja i Sinja? Odmah su ih i upozorili da trebaju ispred ostali biti ne za jedno, već za dva koplja. Tako i bilo, pa nakon 34 godine uspješnog djelovanja, nastupa na brojnim pozornicama diljem svijeta, na raznim festivalima, smotrama, manifestacijama, članovi klape Sinj se vraćaju samo sa zlatnim i srebrnim odličjima. Vi zvučite kao jedna od najmoćnijih klapa na ovom području, istina ili ne? Pa evo, hvala lijepa na komplementu, to nam je jako drago za čut i trudimo se da na taj jedan osebujen dalmatinski klapski način njegujemo i prenosimo sa koljena na koljeno, sa generacije na generaciju izvornu dalmatinsku pjesmu. Koliko to, gospodine Čači, uopće teško? Naime, imali smo u jednom trenutku bum klapa, ali u onom zabavnom prefiksu. Pa, klape se danas nalaze u jednom razmeđu, hoće li ostati na izvoru ili će krenuti u nekakve pop vode, dakle u popularnu glazbu. Ja jesam za jedan i za drugi put, ali moje osobno mišljenje i klape Sinj, s kojim sam već 34 godine, je da trebamo najprije njegovati izvornu klapsku pjesmu i prenositi je na nove generacije, a onda
ko voli ići u pop glazbu, neka izvoli. Pop glazba nosi nešto drugo, nosi konkurenciju koja je, nije samo među klapama, nego je konkurencija među klapskim pjevačima. Izvorne klape se trude da pjesmu donesu na visokom izvedbenom nivou, a klape koje se bave popularnom glazbom, one trebaju hitove. One danas mogu biti za mjesec dana hit prođe i onda moraju napraviti novi, evo to je. Izvorni nastup klape, a kapela, znači treba imati dobre, dobre glasove. Redom u klapama baš i nisu školovani glazbenici. Pa uglavnom nisu. To su pjevači amateri. Mi svi klapaši u životu radimo i nešto drugo. I to je ovako jedan zanimljiv spoj. A naravno da je potrebno imati kvalitetne, rijetke glasove za dobru izvedbu izvorne dalmatinske klapske pjesme. Dakle, nije potrebno, ali klapaši su u posljednjih godina tu izvornu klapsku pjesmu nekako doveli do savršenstva. Vi dolazite iz Sinja, je li bilo u početku negodovanja, evo stižete iz zagorskog dijela Dalmacije, kako uopće se možete nametnuti sa dobrom klapskom pismom? Pa, tako je, dilema je bila na samom našem početku, tamo 84. godine, kad smo se prvi put pojavili na Omiškoj pjaceti, to je za nas bio nekakav klapski tron, klapski vrh, kojega je jako teško dosegnuti i dan danas, ali rekli su nam, struka nam je odmah kazala, za doći u Omiško finale trebate se dobro znojiti i morate biti za dvije koplje bolji od primorskih klapa. I to je stvarno tako i bilo. Ali mi smo se evo na sreću dobro pripremili i već u prvoj godini smo odnijeli tri nagrade s Omiškog festivala. Pokazali ste da imate moćne glasove, 34 godine iza vas. Koliko je uopće članova klape se promijenilo? Koliko vas je prošlo kroz klapu? Pa mislim da je kroz klapu prošlo negdje oko 40 pjevača, ali zanimljivo je spomenuti da nas pet iz klape je od samog osnutka. Dakle, pravi vjerni amateri, odani klapskoj pjesme. Amateri ste, ali na pozornici morate zvučati profesionalno i zvučati moćno. Kako je lako ili teško uskladiti svoje profesionalne obaveze i ove praktički ljubav prema pjesmi? Jako teško, zato mi klapski pjevači koji se bavimo kapela pjevanjem i odbivamo možda nekakve nastupe koji su dosta udaljeni od našeg mjesta stanovanja, upravo zbog toga što imamo radne obaveze. Ali ako je nešto zanimljivo kao što su svjetski festivali, onda se lako nađe vremena za to. Krase vas brojne nagrade, svi znaju za klapu Sinj. Pa hvala vam lijepa, evo, to je nekako i cilj klapski, da se klapa probije u smislu da dobro pjeva i da se za nju čuje samo ono najbolje. Evo. Kada pričamo o klapskoj izvornoj pjesmi, znamo da je pod zaštitom UNESCO-a, je li teško uopće pripremiti repertoar gdje vi imate baš ono tradicionalne napjeve, tradicionalne pjesme? Ne, mislim da tradicionalnu pjesmu nije teško pripremiti klapi koja je to u genu. Možda nekim drugim pjevačima iz nekog drugog podneblja, ne znam, iz Afrike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, njima je sigurno to teže. Ali nama je to u genu, nama to jednostavno iz nas izlazi i ja osobno kad pišem neku skladbu za klapu, onda jednostavno vam dolaze ti tonovi koji su vezani za naše podneblje. Ne mogu pisati glazbu koja je bliska, ne znam, nekoj crnačkoj duhovnoj pjesmi ili fadu portugalskom ili ne znam, nekoj irskoj. Pišete onako kako vas srce nosi. Za vas kažu da ste vi bard klapske pjesme, radite sa dosta klapa. Je li možete pojasniti razliku među muške i ženske klape? Cure su se dosta nametnule, ali uvijek kažu da neće biti tako moćnih glasova kao što su muškarci. Naravno, različiti pristup u samom slušanju klape. Naši stariji pjevači i struka su uvijek govorili da je muška klapa. Ali danas smo svjedoci, kad postoji 500 klapa u Hrvatskoj, da su ženske klape zauzele vrlo vrijedna mjesta u klapskim, naročito izvedbama. Ja ne govorim o zvuku. Naravno da je muški zvuk onaj koji se, mi kažemo, rađe sluša. Ali ženske klape su dovele taj ženski zvuk do savršenstva. Ima dosta klapa koje savršeno zvuče i pjevaju. Imamo dosta klapa, je li dovoljno festivala? Svi znamo za Omiški festival, da li ovi ostali festivali rade i promoviraju klapsku pjesmu? Naravno, uvijek kad je god prilika, ja kažem da je Omiški festival krovna klapska institucija
i to će vjerojatno ostati iz razloga što njeguju isključivo izvornu i novokomponiranu dalmatinsku klapsku pismu. Evo, to je jedan počast Omišu koji već 50 godina fantastično brodi u tom klapskom svijetu i nema boljeg festivala od Omiškog festivala i sve klape se trude za doseći ne nagradu na festivalu, nego samo Omiško finale. To je već koji je ušao Omiško finale, taj nešto vrijedi. Kako je uopće budućnost klapske pjesme? Dičimo se s njom, ponosimo se na nju. Da li ima nastavka ili će jednostavno nestati kao što je nekad bilo, onako samo zatajna? Dakle, nastavit ću o ovom pitanju o kojem ste pričali. Postoje i drugi festivali klapski u Hrvatskoj i dobro je da postoje. Jedan pokušaj je dobar na Kaštelanskom džiru, gdje su prije 10 godina organizatori pokušali napraviti jedan spoj klape i popularne glazbe, gdje se na koncu pokazalo da je klapa iz godine u godinu ostavljala polako te instrumente i ponovo se vraćala tom a kapela zvuku, bez obzira što se radi o modernim skladbama. Dakle, ipak taj gen se probudio da klapa bude klapa i to mi je recimo drago, a mi u Sinju, ja osobno organiziram festival Klape Gospi Sinjskoj, gdje isključivo njegujemo a kapela pjevanje, ali dali smo mogućnost i autorima duhovne glazbe da iz svojih ladica izvuku one nekakve predivne radove koji su napisani za klape i oni sa tim radovom nemaju gdje. I taj festival je idealna prilika da oni svoje pjesme plasiraju i klape i rado izvode. Je li to sve dovoljno da sačuvamo tu našu tradicionalnu pjesmu? Evo, konkretno i pučki pivači se također trude, kažete, i duhovna glazba. Pa naravno, moj cilj, a trebao bi biti i cilj drugih klapa, moj cilj i najveća vrijednost u klapskom svijetu je upravo to trajanje. Nekad možete pjevati dobro, nekad malo lošije, ali najvažnije svega to druženje klapsko i trajanje. Samo na taj način se može ta nit klapska od nekog pamtivijeka, tako ga nazovimo, može trajati godinama, stoljećima, evo. Koji su vam daljni planovi? Evo, ja sam pitala, u jednom trenutku je došlo do buma klapa, je li će se to nastaviti u ovom visokom nivou, ljestvica je podignuta visoko, ili možda očekujete opet neki, ne znam, da vas vrate u neki zaborav? Mislim da one klape koje su kvalitetne, da će one opstati, naravno, a one koje su manje kvalitetne, one će trajati neko vrijeme, a će se zbog konkurencije jače ugasiti, vjerovatno. Ali opet govorim, na novim mladim autorima, na novim tekstopiscima je vrijeme da se pokrenu i da se stvore neke nove klapske vrijednosti. Dakle, takozvana novokomponirana klapska pjesma. To je budućnost, znači novokomponirano. Koliko se može na neki način zagrnuti u škrinju starih pjesama, starih izvornih stihova, ili možemo i to polako vratiti u našu sad budućnost? Pa imali smo sreću što smo živjeli u vrijeme Ljube Stipišića, Dinka Fija, Duška Tambače, Rajmira Kraljevića, Joška Čalete, Krešimira Magdića, evo, vjerojatno sam mnoge zaboravio, propustio, ali to su ljudi koji su na vrijeme sakupili ovo vrijedno dalmatinsko-klapsko blago, naročito po dalmatinskim otocima poput Korčule, Hvara i tako dalje, i na jedan primjeren način, na najbolji mogući način, obradili to, sažili u jedan klapski četveroglas. Dakle, to su napjevi koji su naši stari ispjevali jednu strofu, dvije, a onda bi struka poput Stipišića i Magdića i tako dalje, buble, oni bi to obličili u jedan klapski četveroglas i imali su priliku sa vrhunskim klapama koje su u to vrijeme djelovali poput Trogira, DC-a, Lučice i Šibenika, na najbolji način prinijeti i sačuvati od zaborava. Jesmo li se uspjeli dosegnuti onaj zenit, onaj vrh svega, vezano, kažete, imamo bogatstvo, je li ga mi kao mi cijenimo ili samo onako usput ga odrađujemo? Pa mi koji se bavimo s tim, mi ga cijenimo. A dokle je taj vrhunac došao, ja ne znam gdje je kraj tome, ali danas klape pjevaju najbolje. Zvizdo sjajna, majko rame, majko rame, zvizdo sjajna sa nebesa, što si spasi od potresa, zvizdo sjajna sa nebesa, što si spasi od potresa.
Gospesinska, majko rame, Gospesinska, majko rame, daj isprosi milost za me. Gospesinska, Gospesinska, majko rame, majko rame. Zašto se na sa nebesa zvijezdo, što si spasi od potresa zvijezdo, zvijezdo se na sa nebesa, što si spasi od potresa zvijezdo, zvijezdo se na sa nebesa, što si spasi od potresa. Gospesinska, majko rame, majko, daj pogledaj malo na me. Gospesinska, Gospesinska, majko rame, Gospesinska, majko rame, za me. Gospesinska, Gospesinska, majko na me. Gospesinska, Gospesinska. U tom njegovanju klapskog izričaja svi se sjećamo velikog koncerta na Poljudu. Dakle, Poljud je bio jedan pokušaj da se popularizira, naravno uspješan pokušaj, da se popularizira i izvorna klapska pjesma i ova koja se svira uz instrumentalnu pratnju. Ali dakle, uz instrumentalnu pratnju, instrumenata bez struje, to su gitare i mandoline. I imali smo sreću što smo i mi sa Klapom Sinj sudjelovali na tom prvom velikom Poljudu. Evo, ove godine 10 godina, nadam se da ćemo ga uspješno obilježiti sa nekim novim snagama i novim naraštajima klapskim. Gospodin Čeče, moramo primijetiti sve više mladih ljudi u klapama. Mi imamo sad bezbroj dječji klapa, studentski klapa. To raduje? Naravno da raduje. Mi smo sad imali koncert Klapa Sinj u Sinju, gdje smo gledalište prepoznali naravno od naših starih prijatelja i puno mladosti, puno studenata. I veliko mi je zadovoljstvo kad čujem novi naziv Klapica. Ili vam se obrate za pomoć, vi ste ipak bard klapske pisme? Pa obilazim klape, kogod želi pomoć, bilo u notnom materijalu ili poslušati neku probu, ja se to rado odazovem. I evo, ovim putem sugeriram klapama, najteže je klapama izabrat nekakav program, šta oni mogu dobro pjevat. Svi bi mi htjeli pjevat Dalmatino, Poviše, Pretrujena, ali nije svrha u tome, svrha je da svaka klapa ima i to naravno na repertoaru, ali da se bori da pjeva nešto iz svog kraja i da pjeva nešto što može najbolje donijeti. Iza Klape Sinj je 7 nosača zvuka, mnogobrojne nagrade, no na jedna najbitnija, uvijek gromoglasan pljesak publike. Jer znaju vam ti momci pjesmom srca razgaliti, u dušu taknuti stihovima o rodnom kraju, Dalmaciji i tradiciji. A sada u Klapi Sinj pjevaju prvi tenor Frano Filipović Grčić, drugi tenori Dinko Šarić, braća Stipe Ivo Brekalo, pa baritoni Mario Đidara, Boris Žanković i Mojmir Čačija, kao i basevi Dario Sablić, Ivan Milun, Ivica Mastelić i Ante Milun. Što se pak njihovog majstra, voditelja Mojmira Čačije tiče, on je član stručnog žirija brojnih festivala, od onoga svima znanog Omiškog festivala, pa festivala u Pakoštanima, ali i onog u Perastu u Crnoj Gori.
Ujedno umjetnički voditelj smotre i u Rabu te manifestacije Jelsa od Versa, kao i značajne manifestacije u njihovom Sinju, Klape Gospi Sinjskoj. Jutro rudi ti se budiš i umivaš more lice. Tilom svojim sunce ljubiš, a koljevka puna dice. U svom krilu ti si mati, zore bile zametkala, sveta si ka nebo plavo. Ime ti u stini diše, potu ti si tkala kroz sve te godine. U tvom tilu gri, u tvom krilu sni, svu lipotu ti si dala, Dalmacijo, sva ti duša u stala. I tvoj grim, i tvoj smi. Sveta si ka nebo plavo. Ti u stini diše, u tvom tilu gri, u tvom krilu smi, svu lipotu ti si tkala kroz sve te godine. Tu ti si dala, Dalmacijo, sva ti duša umestala. I tvoj gri, i tvoj smi, sva ti duša umestala. Tvoj gri i tvoj smi. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48, 49 i 50. Za očuvanje vašeg zdravlja. Ključ eksperta.
Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert. Izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Kralja Zvonimira 103. Ivan Vuletić rođen je u Dobranjama u općini Cista Provo kod Imotskog 1939. godine, a sa 14 godina odlazi iz obiteljske kuće. Od svoje 19. godine pa do danas živi u tuđini, a te duge godine iseljeništva, preživljavanja u stranoj zemlji od Italije, Njemačke te na kraju Kanade iznio je u dijelu znakovitog naziva. Život je iša kako je iša. Ja sam rođen u Dobranju 39. To je tako, život je išao kako je išao. Kako je išao? Naime, morali ste napustiti vaša ognjišta. Dajte nam one male pričice iz djetinjstva. Kako će bio život u Imotskoj krajini? Bilo je to, recimo, ja sam iz svoga djetinjstva imao sam veliko pamćenje i uvijek u meni tinjalo djetinjstvo i tako da sam išao i nosio uvijek u sebi. Tako da nisam zaboravio one niti običaje, ništa i tome, stalno me to nekako sam nosio kako bi to ja jedan dan stavio bilo gdje. Na papir ili tako, pričao sam mnogim prijateljima svoje doživljaje kad se vratio tu i onda smo mnogi poticali na to, specijalno ovaj veličasni profesor Antić, jedna od brata čer profesorca. I tako je to došlo do te knjige. Kao dječak sa nepuni 15 godina napustili ste svoje ognjište, pa ste sa 19 napustili domovinu. Ja se sjećate tih detalja, tih pričica, bilo je težak život? Pa ja se sjećam u stvari u detalje od svakoga dana, od ranoga moga djetinjstva, specijalno, kako bi rekao, bila je u jednu ruku tajna za iš preko granice. Ja sam svojim kolegom Milardovićem to jednu 6 mjeseci smo mi kovali taj bijeg, tako da niko nije zna već nas dvojica. Izdev jednu večer kad smo rekli grupovođi da mi sutra odlazimo, tako da niko nije zna da ćemo mi iš preko granice i mi smo to držali u velikoj tajnosti. Snimao je tako Ivan sjećanje na Vrpcu, te riječi su polako dobile obrise knjige koja je promovirana prvo u njegovim Dobranjama, o čemu on sam kaže. Kratko sam se osvrnio na život u mom selu Dobranjama, jer običaji uz koje sam rasa pomalo se zaboravljaju, a selo je danas pusto. Volija bi da se dio mladosti opet vrati natrag, da opet bude koza i ovaca po Dalmatinskoj Zagori. Mora sam opisati zločine koji su se za vrijeme rata u selu i oko sela dogodili, da se i to nikad ne zaboravi. Mora sam isto pisati i o mladosti Zagore, koja je trebala ići trbuhom za kruhom, jer poslije rata selo nas više nije moglo preranit, a i smetalo je mnogima da Hrvatska nije bila slobodna. Kako je bilo u Kanadi? Kako se uopće snašlo u jednoj hladnoj zemlji? Kanada je bilo neki sasvim deveti život. Kad sam došao u Kanadu, to je bilo na novo otvori oči kao da sam se rodio. Sve mi je bilo drugčije i prozori su po kući bili drugčije, ali je spaslo me što je bila tamo Hrvatska crkva i upoznao sam puno Hrvata isti dan, specijalno iz kraja, recimo od Imotskoga, od Livna, Duvna i od recimo sjeverne Dalmacije. Nisam mogao ni očekivati da se tako lijepo uklopiti, da ću stvoriti veliko društvo. Život u iseljeništvu, kako bi ga opisali? Život u iseljeništvu nije lak. Ostaviti roditelje od 18-19 godina, pa ići, doći u jednu Kanadu koja je velika, jezik je sasvim drugi. Mene je to na svojoj vlastoj koži za 3 godine, 3 strana jezika učiti nije lako. I kroz
Kanadu, nije bilo tada posla, ali sam nosio me život. Da sam volio ići u crku i volio sam pristajao rvati nervastvo i tome da budem iskreno spasilo. Nije lako, kako ima ističu 3 godine, naučiti 3 jezika, prilagoditi se običajima stanovnika Italije, Njemačke te Kanade. Moje bižanje preko granice, život u logorima u Italiji, rad u Njemačkoj i prvi dan u Kanadi nisu puno različiti od života drugih koji su morali napustiti svoja ognjišta. U emigraciji smo osnivali obitelji, družili se oko crkve, veselili se s dicom, prijateljevali. Morao sam spomenuti da nismo uvijek bili politički ujedinjeni, svaki ima svoju ideju kako pomoći da Hrvatska bude slobodna. Neki, koji je spominjen u ovoj knjizi, surađivali su s bivšom Jugoslavijom, što mnogi od nas nismo mogli razumjeti. Mnogi bi sada voljeli biti veliki Hrvati i kad taki se prikazuju. Na našu veliku sreću, slobodna Hrvatska se obistinila 1991. godine. Koliko ste njegovali naše običaje, običaje vašeg Dobranja? Koliko ste uopće mogli u toj tuđini njegovati te običaje? Dobranjski običaj, to je dobro pitanje. Ja sam, moj jedan susjed, prvi Milardo, i došao u Kanadu, ali skroz i na drugu stranu. Ali kako sam ja došao 60. onda su dolazili jedan po jedan i nas je Dobrančana bilo 9. I mi smo se često sastajali, krstitke, vjenčanje, imali smo isproveda i tragedije, ali smo sve rešavali. Nije nas bilo kao Dobrančana 9, smo bili, pa bi mogao reći, kao 9 braće. Je li vas, gospodin Vuletić, sad boli ta tuga, srce, je li vas boli? Vi ste morali otići iz svog mjesta trbuhom za kruhom, zato što je bila neimaština, a sada je selo prazno. Selo je prazno. Meni izgleda kad dođe na Dobranje koliko je se kuća napravilo, koliko je svega, a s druge strane kad gleda na Dobranje, to mi manje više izgleda kao da je sprovod. I to je tužno i žalosno. Ja kad sam ošao s Dobranja, bilo je 366 djece i bilo je 966 stanovnika. Danas ima staraca možda 56 i nažalost ni jedno se dijete godišnjo ne rodi. I onda Dobranje, to je tužno i žalosno gledati. Sad ste se vratili u svoj kraj, tu ste na odmoru, predstavljate svoju knjigu. U knjizi ste praktički u mikrofon praktički zapisivali, pričali kako je nekad bilo i sad je to pretočeno u pisanu riječ. Kako su reagirali vaši Dobranjanci kad ste uopće predstavili knjigu? To je bilo nešto veličanstveno. Bilo je 10 svećenika, bila su dvojica profesora i bila je puna crkva. I svi su svećenici bili toliko oduševljeni da nisu mogli vjerovati šta je u knjigi i koji su je pročitali, pa su mi rekli da će je čitati 2 puta. Da se ja sjećam tako u Dobranju od svoga djetinjstva i ratnih godina i sve što je se događalo u Dobranju. Oni koji su ostali živi 30, 40 godina u Dobranju nemaju pojma. I oni se divili tomu momu svemu što sam ja, sjećam se svakakvi događanja u Dobranju. I to je jednostavno, nije mi bilo lako. Tijekom Domovinskog rata vi kao hrvatska zajednica u Kanadi itekako ste pomagali Hrvatskoj. Jeste li sad zadovoljni kako živimo u toj slobodnoj Hrvatskoj, ali poprilično možemo reći i služenom i nezadovoljnom Hrvatskom, pogotovo za mlade koji napuštaju zemlju, kao što ste vi napravili prije pola stoljeća? To je dobro pitanje. Mi smo imali prije rata 2 velika neprijatelja, a danas Hrvatska ima 1 neprijatelja. To me toliko srce boli. Da li će se ovaj neprijatelj danas koji vlada u Hrvatskoj progledat da Hrvatska može živit, jer ovo nije država, ovo je park. Svjetski park. I recimo, ja ne mogu zamislit da ovdje ljudi
još nisu otvorili oči od 50 godina onoga sve što je se događalo i da se još ovdje narodu laže. Ja to, dijaspora to jednostavno ne može razumjeti niti može vidjeti. Ima Ivan savjete i za mlade koji danas žive u Hrvatskoj u slobodi za koju su mnogi živote svoje dali. No sa tugom gleda kako njegova zemlja, njegov narod baš i ne uživa u blagostanju. Bogata zemlja, siromašni ljudi. Pa za kraj imamo još jedan citat iz njegove knjige Život je iša kako je iša, ujedno najavljujući promociju 19. rujna u 19. sati u Splitu u sjemeništu na biskupije u Zrinsko-Frankopanskoj ulici. Citiram. I dok sam slagao u knjigu, moram priznati da mi nije bilo lako ponovo se prisjećati svih teških dana. Ali život je iša kako iša i sada sam jako sretan da se jedna grana Vuletića vratila u domovinu i još više što moji unuci rastu u Hrvatskoj. Bog me obdarija obiteljskom toplinom i razumijevanjem, pa smo izdržali zajedno sve kušnje kroz najteže doba moga, ali i njihovog života. Jedna misao me uvijek vodila, da se nikada ne smijem pridat i da mi ništa ne smije biti teško radit. Kako bi rekao moj čača, pristanite više šmrcat. Ćeš plakati, tražit ćemo da nam se zakune.
bule, da ovo neće zamećati bule. A kad muž te ponovo odvede, čeri moja šećeru i mede, ti se onda još žešća pokaži, nek njegova zapovid ne važi. Neka ti je muž čovjek u svitu, ti će živit ko pčela u cvitu. Jedi i pi ko pametna žena, uvijek piši da si mu poštena. A ti vamo snalažljiva budi, kad ga nema ima drugi ljudi. Ne budeš ga koristiti znala, žali Bože što si se udala. Koja ne zna muža koristiti, moš joj zbrda rebra pribrojiti. Na njoj se je zasukala koža, ne bi mogao mrsiti noža. Laži muža i krivo se kuni, to su ženo najbolji računi. Zanima nas riječ tuđica, njezino značenje, podrijetlo, to jest povijeste riječi i sveza s drugim izvedenim sličnim riječima. Riječ tuđica, kao i riječi tuđ, tuđinski, tuđinac, tuđin i slične riječi koje imaju zajednički korijen tuđ, dakle oni su u porodici riječi i s tim u svezi. Naravno, u hrvatski jezik mi smo je dobili iz staroslavenskog jezika, bilježi se u praslavenskom jeziku, dakle još da smo bili u današnjoj Poljskoj, ispod planine Karpata, odakle smo došli, kako kažemo, u stoljeću sedmom. I riječ tuđ bilježe svi naši jezikoslovci, odnosno leksikografi, ali se ona nalazi i u svim slavenskim jezicima, i dakle svi Slavenije izgovaraju na jedan sličan način, to je ta povijesna strana. A sad što se tiče značenja riječi tuđica, tuđinac, one u hrvatskom jeziku imaju svoja značenja. Recimo, zanimljivo je riječ tuđinac i tuđin. To su pravi sinonimi, znači čovjeka koji nije iz naše domovine. Recimo, zanimljiv je prilog i pridjev. Ako kažemo tuđinski svatovi, to je tada pridjev, ali ako kažemo tuđinski vlada, onda je to prilog. Imamo imenicu tuđina, dakle to je jedna država koja nije Hrvatska. Tuđica, ono što smo kazali prvo, su riječi koje su došle iz tuđih jezika u naš jezik i one nam nisu potrebne, ali ih rabimo jer za njih imamo svoje riječi. Zanima nas riječ tuđica, tuđ, tuđinac, s usporedbom riječi stranac ili drugim izrazima stranim riječima. Hrvati i hrvatska jezična norma nije se u potpunosti dogovorila jesu to sinonimi ili su posebne riječi, kad je riječ o riječi stranac i tuđinac. Zanimljivo je mišljenje kolege jezikoslovca Marijana Krmpotića koji predlaže razliku između riječi stranac i tuđinac. Dakle, svi ljudi koji nisu iz Hrvatske, oni su za nas tuđinci, recimo Englezi, Nijemci. Ali ako smo i mi upoznali, oni su nama znanci i oni su sada nama stranci. A recimo, svi Hrvati nama nisu tuđinci. Mogu nam biti stranci ako ih ne znamo. Ali, kažem, praksa je različita, tako da mi danas kažemo da nam turisti dolaze i da su ceste pune stranaca ili strani gostiju, rijetko se čuje tuđinaca ili skoro nikako ili tuđi turista. Dakle, mnogi su izričaji gdje se riječ tuđinac i stranac u hrvatskom jeziku dopunjuju, imaju ista ili slična značenja i tek od vremena do vremena, odnosno u nekim izričajima i u nekim rečenicama
prihvaćamo riječ stranac, a negdje tuđinac. Evo, uzmimo našu splitsku svakodnevnicu. Mi imamo u Splitu centar za strane jezike. Pa imamo riječnike, nekoliko riječnika, zovu se riječnik stranih riječi. A zapravo bi bilo i bolje i hrvatskije i više hrvatska tradicija da se zove riječnik tuđih riječi, a da se centar za strane jezike zove središte za tuđe jezike. Razlika između tuđica, prilagođenica i usvojenica, ali i internacionalizama. Jezikoslovna znanost raščlanjuje, pa će kazati da su recimo internacionalizmi riječi koji se pojavljuju u gotovo svim ili u većini svjetskih jezika. A mnogi će poistovjetiti tuđicu i posvojenicu, usvojenice, isto imamo izraze. Evo, uzmimo tuđu riječ advokat. Ona nam ne treba jer imamo svoju riječ odvjetnik. Ili uzmimo tuđu riječ apoteka. Ona nam nije potrebna jer imamo svoju riječ ljekarna. Ali mnoge riječi koje smo mi posudili, po nekima ih zovemo posuđenice, neke usvojenice, mi smo ih dakle prihvatili i za njih nemamo zamjenu. Recimo, riječ škola nije hrvatska riječ, dobro za đak imamo riječ učenik, ali subota nije hrvatska riječ i mnoge druge bez kojih mi ne možemo. Cijenjeni gledatelji, finila je i ova emisija Dalmacija moga oka, a mi vas dalje pozivamo da budete naši suradnici. Informacije o održavanju manifestacija koje njeguju kulturnu baštinu Dalmatinaca, pa primjedbe, ali i pohvale, nam šaljite na mail adresu dalmacija@tvjadran.hr. Uz veliki pozdrav, do gledanja!